I pozdrav svima i dobrodošli u video, kao što se sjećate i put sam je onaj luk ljubičasti. Samo što danas ću isto jesti ljubičasti luk, vidite, ljubičasti. Ovaj luk, inače ljudi, tri put veći od onog prošlog, tada će ovaj biti puno ljuči, to jest, ne puno ljuči, ali ono, puno duže će mi trebati. Ali ja mislim da će biti puno ljuči, jer je ipak veći. Ne znam da to ima neke veze, ali da vidimo. Da li moram cijeli ovaj luč naći vidi ko malo? No nije. Propala moje šače od pleća malo veći ovaj luč, tako da vidim da li da moram cijeli pojest. Samo li imamo ovdje. Ali vidite ovaj dio, ovaj kao, jel, tvrdi dio, jel, od luča. Sada se njerom masno bacio i sad idemo na 3, 4, sada. Vidite se. Vidimo sve ću vidjeti dalje pozav. Počeo sam suziti od kako je ljuto.